Namaste. Kad kažemo namaste, vrlo vjerojatno ste primijetili, mnogi od nas, pravimo jedan ritual, a to je taknemo čelo, usne, prsa. To znači pravilno mislim, pravilno govorim, pravilno osjećam. Mislim, znači, mi smo voljeli da to tako bude. Ne? Danas ćemo pričati upravo o tome. Šta znači za nas pravilno misliti, pravilno govoriti, pravilno osjećati? I šta je uopće pravilno? Pravilno u ovom našem slučaju bi bilo nešto što nas vodi u našu osobnu sreću. Okay? To znači pravilno. To bi zapravo značilo sretno misliti. Ali da li se to vodi u tvoju vlastitu sreću? Pa uglavnom da. Uglavnom da, ali ne uvijek. Naša današnja tema je znači uvod u, mi smo to nazvali psihologiju joge. Mi ćemo se danas uglavnom baviti sa 8 krakova joge, jamama i nijamama. Prvenstveno. Međutim, vidjet ćemo da tu je put je trnovit, dok mi dođemo do naše teme uopće. Jer da bismo uopće pričali o jogi, mi želimo prvo i osnovno definirati što joga jest. Okay? Što je joga? Znanost. Znanost, okej. Okay. Jedinstvo svega. Joga znači ujediniti, povezati nešto od puno malih dijelova napraviti jednu cjelinu. I da bismo mi to napravili, prvo i osnovno što moramo shvatiti je od kojih dijelova radimo što i što to znači povezati u cjelinu. Jer definicija joge zna biti jako svašta se čuje tu. Znači, ja sam jedno sam sa sobom, ja sam jedno sa svojom okolinom, ja sam jedno jer ja sam Bog, ja sam kreacija, ja sam jedno jer sam ja svijest i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to jedno i ta cjelina ima jako puno značenja. I joga je osobna stvar, to je činjenica, i zato smo ju ovo nazvali psihologijom, ne? Zato što je to osobni doživljaj stvarnosti, osobni doživljaj svijeta, koji je proučen kroz neke filtere, pa nazovimo pravilnih uvjerenja koji nas onda vode do toga da ta naša cjelina bude vrlo sretna. Ovo sad zvuči prekomplicirano. Pa ćemo se vratiti na... Znači, joga znači povezati, spojiti. Znači šta? Spajamo sebe u jedno. To smo rekli prvo. Koje dijelove sebe bismo mi željeli spojiti u jedno? Kakvi su to dijelovi nas koji nisu ja? Duša nisam ja. Jesam, dobro, šta još? Tijelo. Ego. Okay. Razum. Sljedeći, za dva tjedna ćemo imati predavanje o samom umu, pa ćete vidjeti da u umu ima jako puno dijelova. I naš um se zapravo isto tako sastoji od nekoliko dijelova. Znači, mi imamo jako puno dijelova. Znači, joga znači povezati samoga sebe iznutra, znači povezati sve svoje dijelove, sve svoje umove, sve svoje ego, sebstvo, ovo ono. Isto tako znači pronaći to jedno što mi jesmo. Znači, to sebstvo o kojem ćemo puno pričati je... Zašto mi kažemo za sebstvo da je jedno? Zbog toga što mi smo zapravo jedna svijest. Okay? I dobro, neki od vas tu naziru te neke istine, nazovimo, ne? Međutim, kad vi kažete ljudima, gle, svi mi u ovoj sobi, a puno nas ima u ovoj sobi, smo jedno. I svi ovi zločesti ljudi vani skupa s nama su isto jedno. I cijela planeta skupa sa mnom je jedno. Okay? I cijeli svemir i svi vanzemaljci koji još nismo poznali su jedno. Jedna svijest, jedna kreacija, jedan Big Bang koji se dogodio. Okay? E sad, ono što je jako bitno znati kod joge, vrlo često jogu ljudi doživljavaju vrlo egocentrično, egoistično. Znači, jogu ja radim sebe radi da bi ja bio sretan. To je činjenica, to je točno. Međutim,
jogu također radiš da bi tvoja zajednica i tvoja okolina bili sretni. Okay? Znači, nekad u nekom trenutku sam na ispitu od Yoga Proa našla jednu zanimljivu usporedbu, pitala sam koja je razlika između joge i šamanizma. Kaže, joga radi na pojedincu, a šamanizam radi na kolektivu. To nije točno. Apsolutno nije točno. Dakle, joga i šamanizam, jednom ćemo se posvetiti i tome, imaju jako puno zajedničkih točaka. Joga je između ostalog nastala iz nekih tradicija šamanizma. Ili je šamanizam nastao iz nekih tradicija joge, to o tom potom. Ali ono što je činjenica i što je bitno znati je da joga je izuzetno bitan alat za utjecaj na naš kolektiv. Okay? Za mijenjanje naše zajednice. Međutim, ono s čime ćemo se mi danas baviti, pogotovo, i ono što je zapravo uzrok svih naših patnji i nevolja, je naš um. Naš um, mi ga od milja zovemo Đuro. Đuro radi stalno neke gluposti. Ne? Đuro stalno čita i vrti. Pa kaže, imate u Upanišadama jedan odličan citat koji kaže: kada se osjetila umire, kada se um stiša, kad intelekt nije ustreptao, takvo ovladavanje čulima i umom naziva se joga. Okay? Onaj tko to dostigne, oslobađa se Maje. Ne znam da li ćemo danas stići se baviti puno sa Majom. Maja, kao što ste puno puta čuli, je vrlo krivo prevedena kao iluzija. Okay? Maja nije iluzija. Maja je naš doživljaj ovog našeg svijeta materijalnog, takozvanog 3D svijeta u kojem živimo. To je Maja. Maja je zapravo rezultat spoja dviju bitnih jogijskih pojmova, a to su prakriti i puruša. Puruša je duša, recimo to tako. Meni je to uvijek bilo najlakše za zapamtiti jer mi se rimuje puruša duša. Okay? Puruša je nekakva svijest. Ne? I prakriti, kužiš kako taj prakriti, materija, okay? Nešto što je čvrsto. Je, znači, spoj svijesti i materijalnog je zapravo Maja. Ne? I to je ovo čemu mi svi skupa živimo. Dakle, da se vratimo na temu dana. Ono što smo sad čuli je da mi zapravo bi trebali ovladati našim umom da bismo dostigli stanje joge. Kad dostignemo stanje joge, to je zapravo stanje sreće. Okay. Stanje joge, znači, ujedinili smo sve naše komade, ujedinili smo se sa svim oko sebe i s time smo toliko zadovoljni da nemamo više potrebe to mijenjati. Je li netko ikad bio u takvoj situaciji? Povremeno se možda desi nekom da ga zvizne nešto, pa onda bude sav sretan sa svima oko sebe, međutim, u principu nije nam baš tako. Ne. Ja bi sad pričala, recimo, o tome, osnijela se predavanje i to bi sad... Ne, ali to nije tema dana. To nije tema dana. Da, nećemo. Dakle, ovladavanje umom je naš cilj i naš put. Vidjet ćete da u jogi cilj i put su uvijek ista. Uvijek ista stvar. Nemamo cilja, zato što ako smo na putu, to je to. To je maksimalno što mi možemo napraviti i nema kraja. Okay? A teoretski ima kraja kad završiš sa krugom rađanja i umiranja i tako dalje, ali to je neki vrlo teoretski kraj, zato što ti si i dalje jedna energija koja mijenja svoj oblik. Ovladavanje umom nije baš lagan zadatak, što već vam je prilično jasno obzirom na sve što ste prošli do sad. I ovladavanje umom je nešto na čemu ćemo raditi vjerojatno do zadnjeg dana. Ne? Patanđali kaže da mi ne možemo ovladati našim umom zato što ne možemo zaustaviti takozvane, mi to zovemo od milja, čitavrtije. Dakle, druga sutra u Yoga Sutrama kaže: joga čita vrti nirodaha. Joga zaustavlja vrtloženje uma. Šta znači vrtloženje uma? Dakle, vi kad nekome ko se apsolutno nikad nije bavio ni psihologijom ni filozofijom joge, kažete vrtloženje uma, on kaže, mislim, da. To je ono što je normalno stanje. Normalno stanje je da tvoj um konstantno čita i vrti. Okay?
Stalno čita prošlost, vrti budućnost, vrti stvari koje se nikad nisu dogodile. Prošlost ne postoji zato što ti si je sam smislio i ti je interpretiraš na tvoj apsolutno vlastiti način. Budućnost ne postoji jer se nije dogodila i vjerojatno to što ti briješ u svojoj glavi se neće nikad ni dogoditi i nema veze. I umjesto da budemo prisutni, evo vam sad ovaj primjer. Ja sad tu pričam, vi svi u svojoj glavi čita vrtite, mislim vidi se. Vrtloženja se vide između ostalog kad malo bolje pogledate. Znači, naše uobičajeno stanje je čita vrti. Čita je inače svijest, vrti su recimo vrtlozi, ne? Vrtlozi svijesti. Znači da ti konstantno svijest okupiraju nekakvi vrtlozi. Kakav je vrtlog? On je uvijek jedno te isti. Kužiš? Ste primijetili sad, budući da meditirate, nadam se, već neko vrijeme, da vaš um konstantno okupiraju više manje jedno te iste misli. Mi stalno vrtimo i čitamo jedno te isto. Mislim, dosadno je u našoj glavi. Okay? Bilo bi puno uzbudljivije da to ne radiš, nego da stvarno ideš okolo i živiš i da slušaš te ljude koji ti nešto pričaju. Meni se zna dogoditi, ok, ja tu dođem, vodim sat, pitam nekog kako se zove i čitam, vrtim jer nešto planiram ili šta znam što se već dogodilo, slušam nešto drugo i nemam pojma, ona je sad to rekla i ja to ne znam, ponovi te sekunde. Okay? Znači, to je čita vrti. Ti radiš konstantno sa nekakvom bukom u svojoj glavi. Sve što radiš, radiš tako. Ne? I nije slučajno da naš jogijski put baš nije jako popularan. Mislim, sve je popularnije, ok. Sve je popularnije to da ljudi skaču na matu i tako dalje i tako dalje. I onda mi njih lagano navučemo na meditaciju, ono, mic godine nam trebaju da oni dođu, stvarno tu sjednu. Ali put ovladavanja umom nije jednostavan, nije lagan, ti sjedneš i uobičajeno ti je da tvoj um čita vrti, ti zatvoriš oči, ko fol se ćeš meditirati, međutim ti zapravo i dalje čitaš, vrtiš. Ništa ne radiš, ne meditiraš, nego blblbl, imaš buku u glavi. Znači, put do toga da počneš prepoznavati obrasce uopće u svom umu koji te remete je težak. Okay? I mislim, vi ste počeli sad često imati nekakve primjedbe i pitanja i sto problema sa svojom praksom. De, Sanja, meni se ne da, ili Sanja, ja sam ovaki i onaki, meni je ovako i onako. Ne? Uvijek je tako. To je normalan i prirodni put. Ti kad kreneš uopće u proučavanje svoga uma, nabasaš na probleme za koje nisi siguran da li znaš što s njima nositi uopće, jer nisi to nikad prije radio. Ne? Tako da, put joge nije lagan. Okay. I treba to uzeti u obzir, treba biti nježan sa sobom. Ne? Jer mi bi svi najradije sad se momentalno prosvjetlili i radili šestu seriju, ne, umjesto sedme, naše štange, ali zapravo put je ono što nama treba. Okay? Put do šeste serije i do toga da naše prosvjetljenje se desi, je ono što je nama trenutno u fokusu naše znatiželje. Jer zamisli da te sad nešto zvizne, prosvjetli i možeš raditi šestu seriju. Pa, mislim, ne bi bilo baš zanimljivo. Što ćeš onda? Što ćeš nakon toga? Imat sedmero djece pa imat sedmu seriju. Zezam se. Dakle, anyway, put do stanja joge nije lagan. I zato postoje različiti putevi. I zato ćemo mi imati sljedeće puteve joge i vi ćete prepoznati vjerojatno neke od njih. Prepoznati ćete zašto ste svi baš danas tu, a ne negdje drugdje. Znači, prvo i osnovno, aktivni ljudi biraju kakav put. Duhovni, nazovimo to duhovni. Aktivan čovjek bira aktivan put. Okay. Sasvim logično. Sasvim logično. I onda će on skakat po prostici, pranajami, meditirat, mantrat, radit sve što njemu, sve što vidi da treba. I karma yoga podrazumijeva još jednu stvar, a to je da ne očekuješ nagradu za svoju akciju. Znači, put karma yoge je da ti radiš najbolje što možeš, koliko god dugo to možeš,
bez očekivanja bilo kakve nagrade. Ne? Znači, karma... S očekivanjima se u biti opet samo stvara čitav vrtnje. Malo stvara se sto problema s time. Ok. Emotivci će odabrati kakav put? Emotivci će odabrati bhakti put. Bhakti znači pa posvećenje nekom pa višem cilju ili nekoj konkretnoj filozofiji. Bhakti su vrlo često sekte, na primjer. Sad to možda ružno zvuči kad ja to izgovorim, ja imam emocionalnu povezanost sa riječ sekta, ne? Pa možda ste to osjetili, ali sekta kao takva nije nužno loša stvar. Sekta kao sekta može biti vrlo pozitivna za ljude koji su emotivni, koji su na taj način vezani. Oni se vežu u svoje božanstvo, u svog učitelja, u svoj kolektiv na jednoj emocionalnoj razini. I nemaju potrebe za propitkivanjem, razmišljanjem, kontempliranjem, ovakvim predavanjima i svim tim stvarima, nego oni će pjevat bhađane i molit se svom Šri Šriju i točka. To je njima super. Okay? Intelektualci će odabrati kakav put? Intelektualni put. Džnana jogu. Džnana vam znači znanje. I šta će oni raditi? Oni će proučavati, kontemplirati. Recimo, Muđi vam je tipični džnana guru. Recimo, ili Vivekananda, famozni koji je zaslužan za hrpu naših stvari, Krišnamurti, takvi neki ljudi koji će uzeti filozofiju, koji će uzeti psihologiju, koji će kontemplirati i onda izvest nešto odlično iz toga. Ne? I prihvatiti, shvatiti i uključiti u svoj život, to je izuzetno bitno. Ne? E. I zadnji od ova naša četiri puta koja ćemo danas spomenuti, ima ih još, da vas to ne zbuni. Imate razne tantre, mantre, ovakve, nekakve stvari, to nije sad trenutno bitno. To bi se mogli uključiti u nešto od ovoga. Rađa, šta znači rađa? Kralj. Rađa znači kralj. I kralj je onaj koji je ovladao sa svojim umom. Okay. Rađa joga podrazumijeva da imaš kontrolu i nad svojim tijelom, i nad svojim umom, i nad svojim osjetilima. Gdje bi spadala naša aštanga joga? U rađu, tako je. Do neke mjere ponekad postoje tumačenja da ćemo staviti to i u karma jogu, zato što karma, inače riječ karma znači akcija. Riječ karma ima vrlo čudnu konotaciju zato što mi svi kao imamo karmu iz prošlih života. Nemamo mi karmu iz prošlih života, mi imamo akcije koje smo odradili u naših desetljeća i desetljeća koliko živimo i posljedice koje idu s time. To je to. Ono. Kaže, every action has a I sad, znači imamo sva ova četiri fantastična puta joge koji, kao što smo rekli, nisu baš sasvim lagani. Nije lagano otići u ašram u Indiju 6 mjeseci bhađane pjevat. Iako po mnogima je to najlakši put. Put mantre je najlakši put za postići neke stvari. Međutim, poslije ćemo se vratiti na to vjerojatno. Dakle, zašto mi ne možemo vladati s tim našim umom? Šta su ti naši čitavrti? Dobro, dalje. Šta znači obrazac? Šta znači obrazac ponašanja? Kako kontrolirate znači naše emocije, osjećaje i to sve što nam se događa u toj glavi, ne? Ti čita vrti. To znači da mi zapravo konstantno radimo reakciju. Okay? Između ostalog. Dakle, inače po yoga sutrama čita vrti, a imate pet različitih tipova čita vrtija. Prvi tip čita vrtija vam je: ja znam da je tako. Okay? Ja znam da je ovaj pod tvrd i ja znam da ja imam x godina. Ja to znam i to je točno. Okay? To je čita vrti. I ako sad budete u meditaciji išli gledati
šta se događa sa vašim, mislima, ne? Šta vam dolazi, vrlo često su takvi zaključci koje mi zapravo uopće ne gledamo, naravno da je tako, naravno da si ti muško, to je samo tako. E, ali možda nisi, možda samo izgledaš kao muško, ne, ali, sorry. Ali, dakle, možda si ti u svojoj glavi žena, dakle da ja to znam, ne? Znači, naše sve predrasude, more stvari ima tu, ja znam, točno sam sigurna u to. Onda recimo pogreške. Naprimjer, zemlja je ravna ploča. To do relativno nedavno bilo tako. To je kao jedna kolektivna greška zapravo. Jedan kolektivni zaključak kojeg ti uzimaš zdravo za gotovo. On ti isto tako radi čita vrtije. Ne? I tu su on sve društvene norme, gluposti i svaštanja. Zatim mašta, tu smo super, u mašti smo si super. Ono, možemo izmaštati more stvari i to nam je jasno kad kažemo čita vrtije mašta, to je nekako, bar meni uvijek bilo zvučalo jasno. Znači, nemaš činjenice, nego briješ nešto svoje. Okay? Nakon toga je san. San je također čita vrti. Okay? Na san ćemo se vratiti jedan put. San je dosta zanimljivo stanje koje je relativno blisko našoj svijesti. Ali dobro, o tom potom. I koliko ih je bilo? 4. Zadnje bi bilo sjećanje. Okay? Znači, vrtimo prošlost. Koja uopće nema, to su samo neki naši dojmovi koji su se dogodili. I sad, kad mi shvatimo da uvijek vrtimo te iste misli, možemo pokušati grupirati di šta ide. Jer, zašto je to važno? Zato što daje ti uvid u to koliko griješiš dok misliš. Okay? Mislim, griješiš. Koliko se zamaraš sa stvarima koje uopće ne postoje. Inače, kad budete čitali sutra i imat ćemo barem jednu lekciju o tome, pričati ćemo o nečem što se zovu kleše. Kleše su prepreke naše sadani. Sadana znači praksa, bilo kakva praksa koja te čini sretnijim, koja te vodi na duhovni put, ok. Ne, koja te čini sretnijim, a ti si sadist. To nije sadana. Okay. Znači, sadana, prepreke sadani, prvo i osnovne neznanje, takozvana avidija, na to ćemo se isto vjerojatno vratiti danas. Avidija znači ne vidjeti. Avidija, ne vidjeti svoju pravu prirodu, ne razumjeti sebe uopće i ne shvaćati da si ti sebstvo kao takvo. Zatim prijanjanje, famozno prijanjanje na objekte, na ljude, na... Sve ti je nešto jako važno i sve nešto bih htio i pohlepu imaš i požudu i tu se onda rađa i zavist i ljubomora i wow, ambicije, sve je tu nešto. Ti bi sve nešto želio sebi uzeti. Ne? Onda imate klešu koja kaže, asmita, koja kaže ja sam jedan pojedinac, ja sam ovo tijelo. Okay? To je ozbiljna prepreka za tvoj duhovni put. Ako ti misliš da si ti tvoje tijelo, šta radimo mi tu uopće? Onda idi tamo u šalu, skači sa svojim tijelom. Ne? Imamo sa prijanjanjem, imamo njegov, zapravo njegov brat, zločesti brat blizanac, odbijanje. Ne? To je zapravo jedna te ista stvar. Ne? Ti znaš šta nećeš, a zapravo nisi nikad ni probao. Nego imaš taj, imaš tu obrasce ponašanja koji su onda sve dublji i dublji i dublji i dublji vode u vasanu da zapravo odbijaš prijedloge koje ti se događaju. Iz straha, iz egzistencijalnih problema, iz nesigurnosti, iz srama, iz krivnje, wow, iz 100 milijuna stvari. Ne? I finalna, zadnja kleša je strah od smrti. I time ćemo se baviti neki drugi put. Okay. Jednom kad se prosvjetljimo, strah od smrti će biti dosta manje strašan. Okay. Što se tiče naših prepreka na putu joge, ovih, nećemo reći filozofskih, nego pravih prepreka, materijalnih sad i ovdje, fizičkih, tjelesnih prepreka, znamo što je prva prepreka, jel' tako? Ljenost! Vidi se koji gleda predavanja, sluša predavanja.
Ljenost je naravno prepreka, zato što ti zapravo nemaš strasti, nemaš entuzijazma, zapravo nemaš volje, nemaš namjeru. I sve tvoje vještine lagano venu, ako si ti ljen. Bolest tijela, bolest je ozbiljna prepreka jogi. I mislim, to svi znamo. Mislim, dobiš gripu, jaj bok. nema ničeg. Ne. Nedostatak vjere. Nedostatak vjere je da ti sumnjaš u to da će tvoja praksa tebe dovesti do nekog cilja. Okay? E to se prilično često javlja, pogotovo na početku naših puteva. Gle, vi odaberete, ne znam to, vi ste sad upisali yoga pro, niste baš sasvim sigurni je li ovo taj put ili bi možda trebali otići u neku sektu mantrat. Kožiš? Taština je ozbiljan problem, zato što ti si najpametniji. E sad, budući da se ovim našim osmerokrakim putem joge i našom aštanga jogom, znači ja kad kažem aštanga joga, mislim na dvije stvari često, a to je naša aštanga vinyasa joga, koju mi svaki dan radimo, i aštanga joga osmerokraki put joge. I ako ti nemaš poniznosti i ako misliš da si najpametniji, vrlo često ćeš doći tu. Jer to zvuči kao nešto što je za pametnog. Znaš, ono, sad ću se malo baviti joga sutra. To mi zvuči dobro. Neću sam tamo glupo mantrati, kuhat za neke druge beskućnike. Ne, ja ću se sad baviti filozofijom. E, tu je velika zamka. Tu je velika, velika zamka. I srećom pa naša praksa nam razvija priličnu poniznost, onako, s vremenom. Ali vidi kad reagiraš tako, vidi kad si najpametniji, kad tvoj ponos izađe van, to je ego, ponos je čisti ego. Ne? To je mali koji bi se borio za svoj status u društvu. Ono. Tako da taština nam je dosta velika prepreka. Žudnja za raznim objektima nam je prilična prepreka. Ne? Jer ako ti želiš imati veliki auto, znači da ti treba puno para, koji će trošiti puno benzina, opet treba puno para, treba ti posao za kojeg nemaš vremena i za posao i za duhovni put. I desiti se 100 problema. Ne? Vezanost za objekte, time ćemo se isto baviti jedan put posebno. Znači, ta famozna vairagija se to zove, znači nevezanost za objekte, za ljude, za događanja, za situacije itd. Ti treba da bi uopće napredovao. Znači, čim se vežeš? Za šta god, za svoje ljubimce, za svoju djecu, za svojeg partnera, za svoje učenje, za svoj put, to već za tebe nije dobro. Ne? I imamo još jednu stvar, a to je finalno, znači, dođemo do nekog stanja kad naša sadana postane naše zadovoljstvo i onda postane naše opuštanje. Ja sad imam 3 sata dnevno za sebe. Jel' tako? E, to je isto zamka. To je isto zamka jer na početak sadana nikad nije opuštanje. Sadana, tvoj duhovni put ovladavanja tvojim umom nije opuštajuć. To je naporan rad. Okay? I uvijek je naporan rad. Nikad ne prestaje biti naporan rad. I ako misli neko da će za 6 mjeseci zaključiti aha, ja sam odradio svoju jogu, to je bilo to, gle, ne, to se neće dogoditi. Ne. I to vam je isto prepreka na putu. Dobro, uglavnom, više manje, svi smo još dovoljno mladi da nismo došli do toga da nam je, da naša praksa postane na taj način bijeg zapravo od neke stvarnosti. Ne. Ali uvijek se sjetimo da sadana znači predana disciplinirana akcija, konstantna akcija u kojoj mi jesmo. Ok? Ne, mi smo mislili sad se to opusti. Kažem vam, Hatha Yoga Pradipika, da je samo stalna praksa ključ uspjeha. Okay? Nijedna knjiga te neće dovesti do ničega. Nijedno znanje izvana te neće nikad dovesti do ničega. Ako ti samog sebe ne promatraš konstantno i imaš sve bolje i bolje i bolje uvide i sve neke ideje kako pospremiti to svoje, sve iznutra, sve svoje razume, sve svoje umove, sve svoje emocije itd.
To je teško i naporno i zanimljivo. To je jako zanimljivo. I kad ti kreneš u tu temu sa znatiželjom, ja uvijek kažem, zamisli da si dijete koji ima 4 godine i igraj se, pogledaj šta ima u tome, a ne drama, to je teško. Okay? Znači, naše tijelo je naš laboratorij za eksperimentiranje. Okay? Kad kažem tijelo, mislim na cijeli ovaj to, um, tijelo, mozak, šta god, emocije i tako dalje. Ne? Znači, samostalna praksa je tajna uspjeha. Okay? I uvijek se sjetimo jednog jako lijepog pojma. Danas, kako je ovo uvodna lekcija, onda ćemo neke pojmove samo zabilježiti u svojim idejama. Virja. Okay? Virja je... Pa to je nekakav polet, okay? Entuzijazam. Virja znači i znatiželja i strast. Okay? Treba imati virju za svojom praksom. Okay? Bili smo prošle godine kod Davida Garrigasa, onda vam pričao baš o virji. I onda je rekao, ja bi se trebao zvati Virja Das. I stvarno je, on je na federe. on je toliko živ, on ima toliko vitalnosti da za početak nemaš pojma koliko ima godina. Ali ni blizu. Ne. Tek kad mu dođeš blizu, vidiš da ima, uglavnom tako kod jogija bude, dođeš blizu pa vidiš da ima više nego što ti se čini. Ne? Ali dakle, on odavde pa sad tamo do prozora izgleda kao neki dječarac mršavi koji nije jeo, tineđer. Maltene doslovno tineđer. Ne? Onda dođeš k njemu i shvatiš da ima bliže 55. I znači, to je ta vitalnost koju ti joga i uzvraća. Znači, nije samo da ti moraš negdje unutar sebe dobivati, tražiti tu strasta, entuzijazam i tako dalje, nego ti to dobiješ i izvana nazad od svoje prakse. E sad, kakvi smo mi u tome svemu? Dakle, vjerojatno ste se sad prepoznali u nekom od ovih primjera. Budući da većina vas ovdje će biti učitelji joge, imate jednu super Shiva Samhita, ne znam da li ćemo se stići baviti ikad s tim tekstom, sad, ali jednom sigurno hoćemo. Kaže da postoje 4 tipa učenika. Prvi je slabašan, prvi je slabić i on je ljen i on puno jede i puno priča i sav je neki kenjkav i tako dalje. I njemu treba mantra joga. Zašto? Sad smo rekli malo prije. Da, lakše je. Tako je. Traži najmanje napora. Mantra joga znači da tu sjedneš i svojih 108 gajatri mantri potpjevaš. Nije nešto strašno, teško. Okay? I kaže njegov, on će doživjeti prosvjetljenje za 12 godina. Vidi, to bilo presmiješno kad sam to pročitala. Mislim, ono, neko ima stvarno i ono neke brojeve. Tu čovječe, ono, njemu treba 12 godina. Mislim, dobro je, 12 godina je super. Ono, mislim, kao okej. Zatim imate nekog prosječnog učenika, ne? Koji je sposoban i relativno pametan i tako dalje i tako dalje. I radišan je, za razliku od ovog prvog koji je ljen. Njemu ćemo dati što? Šta mislite? 6. Nisam mislila u godinama, ali da, 6 godina. ko zna Shiva Samhitu? 6 godina i daćemo mu da radi meditaciju. Okay? Inače, samo da se vratim kratko na ovu mantru. Vjerojatno nećemo se stići vratiti na to. Znači, mantra yoga, vi kad radite mantranje, vrlo često čujem, ne moraš znati šta ti znači ta mantra. Da li je to točno? Da. Ne. Ne. Što znači man? Manas. Um. Da. Okay? Man znači misliti. Svijest. Okay. I to je, recimo, molitva. To je načelno jedna dobrohotna misao koju upućuješ, mantra.
moraš znati šta ona znači. Okay? Čisto ako budete se nalazili u nekom, pitaj šta znači ako ne znaš. Ono. Zato što ona mora imati duboko razumijevanje da bi bila, da bi bilo 12 godina, nevjerojatno 24. Ono. Jer mislim da, mantra radi na način da ti vibriraš ono kroz svoj glas i kroz svoje tijelo, to šalješ neku vibraciju, ali moraš znati koju. Okay? Puno je bolje za tebe da znaš. Ok, idemo dalje. Znači, imali smo prosječnog učenika, imamo odličnog učenika, šta ćemo s njim? Odličan učenik i hrabar, i radišan, i pametan. Njemu ćemo dati hatha jogu. Jej! Njemu ćemo znači dati ovu našu jogu koja se sastoji i od fizičkog i od meditacije i od svega ostalog. Ne? Znači, naša aštanga vinyasa joga je hatha joga. I imamo vrhunskog učenika koji će u samo 3 godine dostići prosvjetljenje. Mislim da se razumijem, ovo je samo... Ovo je filozofija, ok? Ovo je filozofija. No. Vrhunski učenik je neustrašiv i snažan i već zna neke stvari i tako dalje. I neovisan je, to vam je jako važno, neovisan. I on vam je spreman za sve oblike joge. Okay? Tako da kad budete učitelj joge, vi ćete znati čim vam čovjek dođe na sat, čim stane na tu prostirku, šta je s njim. Okay? Možda ga nećete dijeliti ovako na ove 4. A znači te točno kakav je i vrlo često vam je super zanimljivo uputiti ga na nešto što će njemu pasati. Okay? Mi ćemo se danas baciti na 8 krakova joge, aštanga jogu. Aštanga, aštanga, jej, volimo aštanga jogu. Zašto volimo aštanga jogu, neki? Srećom pa je moj rukopis takav. Znači, zašto volimo aštanga jogu? Zato što je ona zapravo 8 disciplina, recimo disciplina, koji te vode do sreće. Okay? To je recept kako doći do sreće. U nekim tradicionalnijim zapisima biti će vam rečeno da je to 8 koraka kako doći do prosvjetljenja. Okay? U ovom času ćemo te 2 stvari reći da su isto, okay? Da su sinonimi, prosvjetljenje i sreća, jer između ostalog i jesu. Okay. Kod 8 krakova joge, zamislit ćemo 8 krakova joge kao babušku. Okay. To već dugo radimo na taj način i ispalo nam je to dosta dobro, možemo ih puno lakše zapamtiti. Ne? Krenut ćemo iznutra. Krenut ću od 8. kraka. Ovdje ću ga napisati. 8. krak joge, zadnje stanje joge, je samadhi. Zašto ćemo mi danas krenuti od samadija? Zato što je Patanđali isto krenuo od samadija. Patanđali u svojim yoga sutrama krenuo od samadija i vratio se u 4. knjizi ponovno na samadija. Znači, prva knjiga yoga sutri se zove Samadhi Pada. I odmah te zvizne prva knjiga yoga sutri sa samadijem, pa ti vidi, kužiš. U drugoj, druga ti je sada napada, tamo su ti asane, pranajame, ovo, non, kleše, sve te neke stvari koje možeš razumjeti. Međutim, prva knjiga yoga sutri, pom u glavu samadhi, kužiš. Zašto? To nam je recimo cilj, ne? To je cilj i put. Okay. Samadhi bi bilo recimo neko uranjanje, opet povezivanje, opet ujedinjenje. Okay. Čega sa čime? Svega sa svime. Svega sa svime, bravo, da. Dakle, mi kad shvatimo naše sebstvo, mi kad se stvarno ujedinimo sa tim našim sebstvom, imamo prvo mokšu, a onda kaivalju. To su vam 2 riječi za, recimo, oslobođenje ili oslobođenje. Ne? Mokša vam je vrlo tipična riječ za oslobođenje. Ne? Kaivalja vam je 4. knjiga Yoga Sutri. To je ono finalno oslobođenje kad ti doista iskačeš iz tog cijelog pakla ponovnog rađanja. Samadhi znači da si
stvarno shvatio Maju, da si stvarno shvatio svoju jezgru, svoju svijest, svoj sebstvo, ne? I da si shvatio da je sve ovo tvoja kreacija. Ping. Inače, prosvjetliti, ne? Prosvjetli me. Mi imamo to u našem govoru, ne? Mi imamo prosvjetlilo me, nešto me prosvjetlilo. Šta to znači? Kad ne pričamo o jogi, nego kad pričamo prosvjetlio si me s nečim. Vidio si nešto što ti je do tad bilo u mraku. Upalio si svjetlo. Kužiš? Upalio si svjetlo. Inače, riječ guru vam znači upaliti svjetlo, recimo to tako. Ne? Znači, guru vam je onaj koji pali svjetlo. Ne? Znači, nešto smo osvjetlili. Šta smo osvjetlili? Kad smo se prosvjetlili. Šta je bilo u mraku? Ne. Znači, to je ta famozna avidija. Znači, to neznanje u našoj pravoj prirodi. Mi smo zapravo upalili svjetlo i vidjeli napokon našu pravu prirodu. Okay? I naša prava priroda, da sad ne ulazimo previše, je ja sam Bog. Okay? I sad kad me čuju svi ovi vjernici, dobit će nervni napad. Ali, avidija, znači, da ne vidiš. Okay, riječ vidija znači vidjeti. I kad vidiš jedan put svoju pravu prirodu, odnosno mislim da je moraš vidjeti više puta da bi se onda nataložilo to, ali to je sad, ja mislim, moje osobno iskustvo samo, bez puno. To je moja psihologija, ali možda vam pomogne. Dakle, u principu, mi kad krenemo prema tom famoznom samadiju, nama se svašta počne događati. Ne? Dakle, sama ideja da ti to želiš, da ti želiš prosvjetljenje. Recimo, meni je trebalo neko vrijeme borbe uopće sa samom idejom da ja želim prosvjetljenje. Jer mi se činilo da je to nešto što je jako izvan mene. To su neki tamo, neki pustinjaci. Znači, ono, nešto što nije moj posao da radim. nije to moja stvar. Ne? I, dakle, tebi treba prvo neko vrijeme uopće da shvatiš da želiš to. Onda da shvatiš otprilike šta želiš i onda da nađeš metode s kojima ćeš to dobiti. Ne? I u trenutku kad stvarno usmjeriš svoju namjeru i svoju volju u taj, nazovimo, cilj, desi ti se jako puno čudnih stvari. Ne? Jer, dakle, vidjet ćete u prvoj knjizi Yoga Sutri, prosvjetljenja ima puno, različitih. Svašta ti se može dogoditi da ti doživiš neko prosvjetljenje. Okay? Pjevanje mantri je jedna vrsta, možete dovesti do transa, koji te onda stvarno, ti si kompletno prisutan, nema čita vrtija već 25 minuta po vedama, otprilike 25 minuta ti treba, i doživiš ti taj samadhi. Okay? Što se tiče mantranja, taj nije nešto jako važan, okay? Zato što da, ti u tom trenutku si potpuno prisutan, a ne postoji neko znanje koje se tu dogodilo. Ne? Onda, ne znam, digne vam se kundalini. Gle, to se događa se sve češće. I hvala Bogu više da se događa sve češće. Ne? Jer kako naša energetska polja, o tome ćemo drugi put opet, djeluju na tuđa energetska polja i naše kolektivno energetsko polje je spremno primiti više informacija na tu temu, jer se više ljudi bavi time. Ne? I šta više ljudi na svijetu digne svoj kundalini, to će nama to biti lakše. Okay? Inače, dizanje kundalinija vam se desi uglavnom slučajno, ne na satu kundalini joge, nažalost. Uglavnom vam se dogodi slučajno i dogodi vam se na inicijacijama nekakvim, dogodi vam se kad ste stvarno uz učitelja kojem se to taj čas dogodilo. Znati se dogoditi takve neke stvari, ne? Tako da, Buda je isto se probudio u nekom trenu, pa praktički iznenada, je li tako? Iznenada, ne? Tako da, prosvjetljenja se događaju, okay? One nisu za nekog drugog, one su tu za nas. I vrlo vjerojatno ste imali momenata kad ste imali onaj aha efekt, kužiš, to je jedno mini prosvjetljenje, okay? Prosvjetlilo me. Vidio sam. Inače, kad pitate velike učitelje, i Engar imao jednu lijepu rečenicu o tome, kaže da
u prosvjetljenju nema osjećaja ja. I zbog toga je prosvjetljenje nemoguće opisati, zato što ti u tom času nisi prisutan. Ali više manje kad vam se dese ova manja prosvjetljenja, ne ovi mini samadhi takozvani, prisutni ste, svjesni ste i kužite da ste jedno sa svime i neko vrijeme traje i onda prestane. Okay? I onda se vratiš u svoje čitavrtije, u sve svoje stanje. Tako da samadija ima puno, međutim nije ideja da ti budeš stalno u samadiju. Ideja je da prihvatiš to što si naučio i da onda činiš svoju zajednicu kvalitetnijom. Okay? Ne da budeš sam na vrhu planine i odlično ti je. Ono, to je simpatično, ali onda ćeš se vratiti opet u život, u 3D i sve iz početka. Ono, proći, ne. Zašto nije ideja biti stalno u samadiju? I zato što u samadiju nema ega. Okay? Ego ti treba, to smo zaključili već više puta, za šta ti služi ego? Za preživljavanje, odnosno za snalaženje u ovom našem svijetu. Ne? I baš mislim da je Iyengar bio taj koji je rekao, ne možeš ti trčati za autobusom u samadiju. Okay? I gle, ti kad si u transu od pjevanja mantri, gle, ne da ti se uopće razmišljati o problemima ovim vani. Kužiš? Znači nije ideja biti stalno u samadiju, reci. To znači da u samadiju nema djelovanja? Ne bi rekla. Ne bi rekla da nema djelovanja, nego ti si u potpuno jednom drugom stanju svijesti iz kojeg učiš. I onda kad se malo sabereš i pribereš, ideš djelovat s time što si naučio. To je moja definicija. Tako da, ono. U svakom slučaju imaš ti veslanja. Imaš ti veslanja tu. I raftinga i svašta. Dok ti dođeš do tu. Ne? I ono što vam je jedna od zamki naše joge, to tako često vidite, a to je, gle, kad si ti na duhovnom putu, ima da radiš. Ima jedan, to je zen priča, chop wood, carry water. Ono, kao, šta si radio prije prosvjetljenja? Ono, cijepao sam drva i nosio sam vodu. Šta sam radio poslije prosvjetljenja? Cijepao sam drva i nosio sam vodu. Rad. Sorry. Ono. Jer kad vidite sve te uzvišene, oni su svi uzvišeni, tako su si prosvjetljeni, to je fantastično. Mi smo sad se nagledali toga nedavno, pa mi je onda svježe onako, ne? Gledaj, to je čisti ego. To je čisti ego trip jer oni su baš super. Znači, to nije to, nego chop wood, carry water. Idemo, radi. Oni su dobar da vidimo da to nije samadhi u biti. Ono što je jako važno ovdje još napomenuti kod ovog samadhi pade i općenito aštanga yoga i općenito Patanjalija je da to nije filozofsko djelo. Sutre nisu filozofsko djelo. Sutre su praktični priručnik. Okay? Ko priručnik koji ste vi dobili za Yoga Pro, okay? Priručnik kako doći do samadija, odnosno kako biti sretan, okay? E sad, šta se mora dogoditi da mi dođemo do samadija? 100 milijuna stvari. Šta se mora desiti? Rad. Ne, ali dakle, na koji način u principu uglavnom dođemo do samadija? Tako je. Dijana, naše popularno žensko ime, je sedmi krak joge i to je meditacija. Ok, e sad. Meditacija znači da je um sposoban kontemplirati nad samim sobom. Šta je ovo što mi radimo svaki dan kad sjednemo u meditaciju? Disciplina. Koncentracija. Je li to meditacija? No, zapravo nije. Jesmo spremni kontemplirati nad samim sobom? Da, meditacija je zapravo stanje koje se dogodi spontano. Desi se spontano nakon što si se ti fokusirao neko vrijeme. Okay. Znači, naše sjedenje nije meditacija zapravo. Ne.
Ali dobro, mi ćemo to i dalje tako zvati, tako da nije važno. Dakle, šta se uopće može dogoditi, šta se mora dogoditi da mi upadnemo u stanje meditacije? Znači, ovo je stanje. To je bitno je znati da je stanje, nije akcija. Okay. Šta se mora dogoditi da mi upadnemo u stanje meditacije? Tako je, fokusiranje. Fokusiranje se zove dharana. I ova tri kraka joge su ta interna joga, takozvana nešto što se događa nama iznutra. Ne? Nešto što se ne vidi možda izvana nužno. I to je zapravo zadržavanje svijesti na jednoj točki. To znači mi sjednemo u našu meditaciju i onda, ne znam, promatramo vrh nosa ili stomak kako se diže i spušta. Ima hrpa raznih metoda. Buljiš u kristal, buljiš u kristalnu kuglu, u vatru, u nešto. Imaš fokus na jednu točku. Okay. Ako dovoljno dugo zadržiš jednu točku, možeš doći do meditacije. Okay. Fokusiranje zapravo znači da zaustavljaš tog našeg džuru. Jel tako? Želiš ga zaustaviti. Jer ti ako se fokusiraš sad na ovu točku tu i pokušavaš odmaknuti sve misli koje dolaze, okay, zapravo zaustavljaš svoje čitavrtije. Tek smo tu. Ne da nismo počeli ih nadgledati, nego tek ih nismo uspjeli zaustaviti. Uglavnom, ne mi je to dosta teško. Ne? Ok. Da bismo došli do tog stanja fokusa, šta nam treba? Ne još. Pratyahara. Pratyahara znači što? Pratyahara, da. Pratya, opet ću fulat, pratyahara. Da, pratyahara znači povlačenje naših osjetila unutra. E sad, tu dolazimo do jednog jako zanimljivog koncepta osjetila. Kao što smo puno puta ovdje čuli, osjetila su zapravo naš najgori neprijatelj. Kroz osjetila primamo maju. Kroz osjetila primamo buku. I primamo super stvari. Nije sad, mislim, mi smo došli tu osjetiti stvari kroz osjetila. Nisu ona loša. Ali ono što je bitno, znati je da ako poklekne naš um pod našim osjetilima, mi smo izgubljeni. Mi smo u vrtlogu naših čitavrtija koje uopće ne razumijemo, ne vidimo i šta se događa s nama. U kakvom smo stanju? Patimo. To je čista patnja. Znači, ako mi konstantno imamo sve pipke vani i samo primamo informacije koje dolaze i onda ih još filtriramo kroz naše uvjerenja i onda to sve skupa nataložimo, pa čitavrtimo, pa zamišljamo, pa maštamo, pa to se sve skupa izrodi u našoj glavi u nekakva čudovišta. Ne? I zato je ta kontrola, znači pratyahara znači povlačenje osjetila. Međutim, ona zapravo znači kontroliranje osjetila. Jer ti ne želiš konstantno biti odvojen od svijeta. Da pače, ti želiš živjeti punim plućima. O tome mi ovdje cijelo vrijeme pričamo, da živiš, a ne da si na vrhu planine. Ne? Znači, mi moramo sa našim osjetilima dosta pažljivije postupati nego što smo navikli. I da, čuo si nešto. Dobro, i? Jel to sad moraš vrtiti po glavi? Kožiš? Ugrizo te komarac. Dobro, i? Mislim, jel to tako važno da ćeš ti sad biti ljut? Kožiš? E, ponekad je. Ponekad te iznervira jedan mali komarac. Jer ti uleti u auto i ti sad na autoputu i ne možeš ga izbaciti vani. Poludit ćeš. Ono. Dakle, osjetila isto kao i ego služe za to da se mi snalazimo u ovom našem 3D svijetu. Znači, zato pipamo, čujemo, vidimo i tako dalje. I moramo razumjeti naša uvjerenja, o tome ćemo pričati neki drugi put. O tome možemo pričati još 40 sati, jel dobro? Kako bi zaustavili zapravo da informacija koje su došle kroz osjetila ne naprave u nama vrtlog novih svakakvih gluposti. Okay? I zato je bolje povući osjetila, ne slušat, nego proći cijeli taj proces kontrole. Okay?
Inače, pratyahara, mislim, postoji i vježba konkretna pratyahare. U krajnjoj liniji, ti kad se ideš, kad sjedneš u meditaciju, prvo što radiš je pratyahara, okej? Okay? Znači, zatvoriš oči, sav se maltene, ono, zagrliš samog sebe i zapravo pustiš da to se skupa uđe unutra. Ne? Ako nemamo kontrolu nad osjetilima, ono što je zapravo prvo i osnovno što se događa, što je rezultat toga, je objekti koji ti dolaze izvana, informacije koje ti dolaze izvana, tvom umu daju konstantnu zanimaciju i ti nemaš vremena baviti se samim sobom. Okay? Nego ti želiš susjeda u Ferrari. Jer si ga vidio i čuo. Ili ga nisi čuo, ne znam, se čuje Ferrari. Vjerojatno se čuje žestoko. Ono. Tako da, to je zapravo uzrok našeg ropstva u ovoj Maji. Okay? Osjetila su naš najveći problem i cijela Bhagavad Gita vam priča između ostaloga o tome. Ne? Ok, šta ti treba da bi mogao povući osjetila? Četvrti krak. Joge. Pranajama. Pranajama, mislim, da li ti treba? Bilo bi dobro da je napraviš, zato što ti daje puno bolji uvid u to kako to se zajedno djeluje na tebe, ne? Kako sa ta čula djeluju na tebe. Inače, pranajama isto kaže, mislim, Iyengar ili tako neko, da je esencijalno za doživljavanje samadija. I kao što znate, pranajamu vam klasični učitelji daju nakon puno, puno, puno vremena. Ne? Zato što je pretpostavka da ti jako dugo radiš asane i da onda možeš kontrolirati pranu unutar sebe. Ne. Kontrolirati pranu unutar sebe nije baš sasvim jednostavno, ali da se, može se, ne? I ako uspiješ to te može apsolutno dovesti do samadija. Zašto? Šta mislite? Evo, zamislite se sad u svojoj pranajami. I sad ti dišeš svoju nadišodanu. Šta se događa? Pak, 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 pak. Sve to. Ako dovoljno dugo ostaneš, samo na svojoj nadišodani, ti ćeš kroz neko x vremena, lijepo piše u Vedama koliko, doći do samadija. Okay. Znači, samadij ne da je dostižan, nego konstantno ti je, ono, evo, uzmi me, molim te, uzmi me. Okay. Inače, sa zadržavanjem daha mi zapravo organiziramo svoje misli. To ćete primijetiti nakon nekog vremena što budete radili pranajamu, kako počinjete nekako te misli koje, pogotovo informacije koje dolaze izvana, slagati u neke pretince, nazovimo tako. Ne? Isto kao što uzmeš udah kumbaka i izdah kumbaka, na sličan način ćeš uzeti informaciju kumbaka, aha, stavit ću je tamo. Dobiješ onaj dijelić sekunde vremena, da nemaš reakciju, nego akciju. O tome smo puno puta ovdje pričali. Okay? Sa pranajamom. Ne? Ok, šta nam treba za pranajamu? Asane! Asane! Asane, naše voljene, nam trebaju. Godine i godine asana nam treba da bi mogli raditi pranajamu kako treba. Ali dobro, imamo vremena još. Zašto zapravo? Da li je tijelu toliko teško napraviti te kontroliranje daha i te neke stvari? Jel tijelu teško? Kojem dijelu nas je teško? Zapravo živčanom sustavu. Zapravo živčanom sustavu. Dakle, mi kad smo pričali malo prije, nismo ni pričali, nego više onako pogađali koji dijelove mi imamo. Imamo i živčani sustav, između ostalog, kojeg uopće ne razumijemo. Zato što on radi više manje sam. I mi zapravo sa pranajamom unosimo puno, puno više energije unutar u svoj sustav. Ne? I naš živčani sustav mora biti spreman za tako nešto. Ne? Zato sam vam ja dala one jako, jako bazične pranajame. Jako jednostavne stvari da radimo sad za početak. Ne? Jer ti sa tom silnom energijom koju uneseš u svoje tijelo,
ne znaš se nositi. I onda ona ode u sve moguće kanale. Onda ne spavaš, onda si hiperaktivan, onda ti digne vatu. No, ono, svašta ti se tu dogodi. Ne? Tako da zapravo tijelo mi sa asanama spremamo da sjedi mirno. Okay? Pol sata koliko ti treba do samadija, realno, ali dobro. Mi pripremamo tijelo, pripremamo živčani sustav za puno energije. Okay? Pripremamo naš um na to da nije konstantno on jedini bitan. Okay? Pripremamo, pokušavamo mu objasniti da tu postoji puno, puno naših dijelova. Ne? I kod asana i konkretno kod naše aštanga, vinjasa, joge su vam bitne bande zapravo. Bande su vam jako važne zato što zbog bandi možete malo ranije ući u pranajamu. Okay? Jer kad vi radite svoj pozdrav suncu sa bandama, a ne bezglavo kompletno, i kad ti već počneš, mi zapravo već imamo pranajamu unutar naše aštanga vinjasa joge, ne? I počinjemo kužiti taj energija gore-dolje, pa se energija širi, pa se skuplja. Počinješ razumjeti pranavaju, vjetrove prane, ne? I da nemamo bande ne bi to tako brzo išlo. Ne? Zato su asane između ostalog ove naše koje mi radimo jako, jako, jako važne. Ne? I u krajnjoj liniji šta ti treba za štira sukam asanam? Miran um. Stalno se vraćamo i danas ćemo se vraćati na to kako smiriti svoj um. Okay? Jer smirit ćemo svoj um i onda ćemo biti sretni. Jer naša elementarna priroda je sreća. Mislim, sjeti se kad si se rodio i bio si malo dijete, koliko daleko se možeš sjetiti, bio si sretan. U bilo kakvim okolnostima. I prljavi, bez ičeg, i u kampu, i šta ti ja znam, na planini. Di god da te se stavi, ti si sretan. Kad imaš 3 godine. Znači, tvoje naše prirodno stanje je sreća. Okay? Mi želimo zapravo počistiti viškove, a viškovi su mahom čitavrti. Okay? Čitavrti se onda pretvori u samskare, to su obrasci ponašanja. I onda sjećate naših kalupića za kekse. Znači, šta duže ti radiš jednu te istu stvar, ona prvo postane samskara, znači obrazac ponašanja, i nakon toga se ukalupi i postane vasana. Vasana je ono što se tebi čini da je dio tvoje prirode. I onda kad meni dođu ljudi i kažu, ja sam takav, ja sam ti tvrdoglav. Ne, nisi, nego si bedast jer nisi još poradio na toj vasani, ok? I dakle, nakon toga ćemo doći do prvog i drugog kraka joge. Znači, ovo ste se zapamtili, ne? Prvog i drugog kraka joge, a to su naše jame i nijame.